Srdačan pozdrav, poštovani gledatelji. Nakon nedavne izložbe na kojoj je predstavljeno 8 njemačkih slikara u galeriji Kontra na Strossmayerovom trgu u Zagrebu, sada su na red došli umjetnici iz Sjedinjenih Američkih Država. Riječ je o izložbi Groundwork, na kojoj su zastupljene slike 8 znamenitih suvremenih njujorških umjetnika poznatih diljem zemljena šara. Ostanite s nama i pogledajmo zajedno ovu sjajnu izložbu. Smještena u središtu Zagreba na Lenucijevoj potkovi, poznata zagrebačka galerija Kontra, koja svojim brojnim sadržajnim projektima promovira same vrhunce suvremenog likovnog stvaralaštva, nastavlja s predstavljanjem vrhunskih imena svjetske suvremene umjetnosti različitih žanrova, koji danas imaju veliki utjecaj na međunarodnoj, likovnoj i artističkoj sceni. Tako je u izložbenom prostoru na Strossmayerovu trgu broj 6 otvorena specifična izložba 8 američkih umjetnika pod nazivom Groundwork, od kojih su neki planetarno poznati i na kojoj je zagrebačka publika imala priliku po prvi puta vidjeti mali, ali veoma važan segment američkog suvremenog likovnog stvaralaštva, autora širokog dijapazona i iznimne vrijednosti. Na izložbi su predstavljene 4 generacije vrhunskih njujorških umjetnika, koji se u svojim radovima usredotočuju na inherentan dijalog između odnosa lika i pozadine u slikarstvu. Svi autori zastupljeni na ovoj izložbi već su izlagali u mnogim znamenitim galerijama i muzejima širom Sjedinjenih Američkih Država, ali i širom zemljina šara, i njihovi se radovi nalaze u brojnim privatnim i javnim zbirkama diljem svijeta. Otvorenje ove značajne izložbe oplemenio je i nastup našeg poznatog glazbenika Hajra Pašalića, koji nas je nakratko izvedbom nekih kompozicija vratio u neka ljepša i vedrija vremena sredine prošloga stoljeća. Gospodine Bosanac, vi nastavljate predstavljati u Zagrebu najznačajnija imena svjetske likovne scene. Sada su pred nama odabrani radovi nekih od ponajboljih američkih umjetnika koji uglavnom rade i žive u Njujorku. Odabrao sam ovu grupnu izložbu Groundwork vrlo poznatih njujorških umjetnika koji su prezentirani u vrlo poznatim i velikim muzejima kao MoMA, Whitney Museum i u privatnim galerijama kao što je Gagosian, Mary Boone i ostale vrlo poznate galerije. Koji je cilj ove izložbe? Cilj je izložbe predstaviti zagrebačkoj publici njujoršku aktualnu scenu. Želite li nešto posebno izdvojiti vezano uz ovu izložbu? Pa rekao bih da sad u isto vrijeme su izložbe i Jonathan Laskera u Berlinu i Ross Blecknera u New Yorku i priprema se velika izložba Dave Derrida u Gagosian galeriji. A to su sve umjetnici koji su i ovdje zastupljeni? Da, upravo su to zastupljeni umjetnici i vrlo sam počašćen što mogu prezentirati zagrebačku publiku ovakvu kvalitetu. Kad pogledamo malo unatrag, njujorška škola poznata je po dramatičnoj upotrebi raspona u slikarstvu, kada su se apstraktni ekspresionisti 1950-ih počeli probijati na umjetničku scenu. Izložba Groundwork prikazuje atmosferu koju suvremeni umjetnici stvaraju stalnim istraživanjem materijala i svojim jedinstvenim pristupom platnu. Izlaganjem dijela manjih dimenzija, koja odišu istim duhom kao i dijela velikih dimenzija, posjetitelji mogu osjetiti iskreni duh najboljih dijela ovih suvremenih umjetnika. David Reed je suvremeni američki umjetnik čije slike velikih vrtložnih poteza kistom inkorporiraju fluidnost boje s dinamičkim elementima svjetla i boje. Njegove kompozicije oblikuju se različitim oblicima i linijama, uključujući i ekspresivnu primjenu boje. Inspiriran svjetlošću i njezinom evolucijom kao motivom, umjetnik stvara nekoliko polja boje, dopuštajući im da preuzmu fotografske kvalitete kao što su superponiranje i transparentnost. Reed je pohađao Skovhegan, školu slikarstva i kiparstva u Skovheganu,
dok je diplomirao na Reed College-u u Portlandu. Kasnije se preselio u New York, gdje je studirao na studiju u New Yorku. Dobitnik je brojnih nagrada, uključujući i onu Nacionalne zaklade za umjetnost. Jonathan Lasker, američki apstraktni slikar, najpoznatiji po svojim djelima koja uključuju biomorfične oblike, geometrijske obrasce i gestualne oznake grafita unutar zajedničkog slikovnog prostora. Moj cilj je dovesti gledatelja na prag narativnosti, u stanje čiste slike, znao je reći ovaj umjetnik. Laskerova djela nalaze se u zbirkama Muzeja suvremene umjetnosti u New Yorku, Muzeja suvremene umjetnosti okruga Los Angeles, Nacionalnog muzeja moderne umjetnosti Pompidou u Parizu i Muzeja visoke umjetnosti u Atlanti. Osim svoje studijske prakse, Lasker je pisao opsežno o apstrakciji i slikarstvu, osobito u zbirci Komplet eseja, objavljen u 1998. Gospodine Gavriloviću, Groundwork, zanimljiv naziv nove izložbe u galeriji Kontra. Kako vi vidite ove radove njujorških umjetnika? Vidim ih kao jedan dobrodošao prilog zagrebačkom likovnom izložbenom životu, gdje napokon ne izlažemo samo svoje umjetnike kojima laskamo da su veliki, nego dobijemo malo dašak svijeta. A Mladen Bosanac je do sada vodio uvijek velike umjetnike iz novih divljih, iz talijanske transavangarde, tako da mi je drago da je sada, iako i u staroj galeriji Kontra u Frankopanskoj koju je imao par grafika od Sol Levita, ali drago mi je što je proširio svoj interes i što radi jednu izložbu samo isključivo američkih umjetnika. Želite li i možete li nekoga posebno izdvojiti? Izdvojio bih najviše zapravo organizatora izložbe, gospodina Mladena Bosanca, za kojeg sam već jednom rekao da svojim proučavanjem svog tableta u Pifu i Kicu svaki dan dovodi svjetsko tržište i svjetske umjetnike u Zagreb i dovodi dašak međunarodne likovne scene u naš mali grad. Ross Blechner je utjecajni suvremeni američki umjetnik, možda najpoznatiji po svojim slikama koje su se bavile gubitkom i pamćenjem. Život je kratak i prolazi brzo, znao je reći. I ono što stvarno želim učiniti u svom životu jest da u svijet donesem nešto novo, nešto lijepo i nešto ispunjeno svjetlom. Rođen je 1949. u New Yorku, a studirao je najprije na sveučilištu New York, a potom na Kalifornijskom institutu za umjetnost. John Newsom, rođen je 1970. u Hutchinsonu u Kansasu. Najpoznatiji je po gustim slojevitim slikama pastoralne flore i faune. Godine 1992. završio je studij likovne umjetnosti na školi dizajna u Rhode Islandu, a potom se preselio u New York, gdje je pohađao studij umjetnosti na sveučilištu New York. Magistrirao je u New Yorku u dobi od 24 godine. Newsom je najpoznatiji po kombiniranju višestrukih tehnika formalnih slikarnih strategija na velikim platnima s dinamičnim spektaklima prirodnog svijeta. Njegovo djelo tumačimo kao alegorijske mrtve prirode koje obuhvaćaju suštinu darvinizma, a njegovi najnoviji radovi predstavljaju ikoničke krupne kadrove ptica ili životinja, donesenih u gustoj impasto građi crne i bijele. Na ovoj izložbi imamo crno-bijele lavove, kao i papagaje impresivnog kolorita. 2012. godine Newsom je rangiran na 47. mjestu među 100 najboljih suvremenih umjetnika časopisa Flash Art. Osim svoje slikarske prakse, John Newsom je aktivni kustos i pisac.
Wendy White, rođena 1971. godine, američka je dizajnerica, slikarica, kiparica i fotografkinja iz Deep Rivera u Connecticutu. Diplomirala je slikarstvo u Savannah College of Art and Design u Georgiji, dok je magistrirala na Mason Gross School of Arts na sveučilištu Rutgers. Jedna je od najuspješnijih i najizbirljivijih njujorških umjetnica, čije djelo privlači veliku međunarodnu pozornost. Iza njezina rada leži proces dekodiranja i dekonstektualizacije ljudskog okruženja i hvatanje zeitgeista našeg urbanog društva. Saul Levitt bio je kultni američki umjetnik, čiji je rad u mnogome doprinio uspostaviti minimalizam i konceptualne umjetnosti. Levittova praksa temeljila se ponajprije unutar njegova vlastita intelekta. Rođen 1928. u Hartfordu, diplomirao je na sveučilištu Sirakuza. Levitt je razvio svoj jedinstveni pristup stvaranju umjetnosti i tijekom svoje karijere imao je veliki utjecaj na svoje vršnjake i mlađe umjetnike. Umro je 2007. u New Yorku. Gospođo Kerbeler, koji su vaše dojmovi sa ove izložbe? Meni je rad i općenito djelovanje galerista Mladena Bosanca u Zagrebu jako zanimljivo, zato što on onako jednom tihom upornošću želi i trudi se dovoditi nama jako poznate svjetske, odnosno njemačke i američke autore koji su danas zaista velika imena u svijetu. Mnogi naši umjetnici, kolege znaju koja su to imena. Mislim da je ova izložba zaista mala, ali senzacionalna i to nije prevelika riječ. Naime, Mladen Bosanac je uspio pribaviti dva rada od Saul Levita. Tu je zastupljena, zapravo su četiri generacije njujorške škole zastupljene i umjetnici koji su prelazili iz abstraktnog ekspresionizma ili dan danas rade na toj tradiciji prema minimal artu i koji se bave nekom vrstom kolorističke abstrakcije. Dakle, radovi su vrlo delikatni, radi se većinom o radovima na papiru, ima nešto platna. Naprimjer, vrlo poznato ime danas u svijetu je kojeg zastupaju velike galerije poput Gagosijana ili su izlagali već u Whitney Museumu, u MoMA, evo tu možete vidjeti Johna Newsoma ili Leslie Vane koja je ono strahovito vani priznata njujorška umjetnica. Dakle, on nam dovodi zapravo neka imena za koje mi čak tu i ne znamo da su tako velika i bitna imena i ja bih zapravo voljela da on kao galerist dobije veću medijsku pažnju. Zaista radi jedan pionirski posao i sve što pribavlja u svojoj galeriji, sve umjetnike koje zastupaju u Ljubljani i vani u Berlinu, to su ljudi koji su na međunarodnoj sceni ne samo prepoznati, nego ih zaista zastupaju najveće galerije. Zato smatram da se radi o malim, ali vrlo važnim izložbama. Likovna umjetnica Leslie Vane rođena je 1953. od američkih roditelja u Njemačkoj, a odrasla je u Los Angelesu i Newportu, te studirala na sveučilištu Santa Barbari. Živjela je i slikala također u Parizu i Izraelu, te puno istraživala slikarstvo, skulpturu i fotografiju. Njezina velika inspiracija bili su francuski impresionisti, osobito Van Gogh, Lautrec i Manet, ali se upustila i u abstrakciju. Diplomirala je i na Parsons School of Design, ali se ipak vratila slikarstvu, razvijajući apstraktni stil inspiriran mnogobrojnim putovanjima. Njezine teme istražuju sjecište apstrakcije i figuracije te oblika u prirodi, kao i percepciju i odnos između objekta i slike. Don
Donald Deschler, rođen 1956. u Hartfordu, i američki umjetnik koji je tijekom 80-ih imao istaknuto mjesto u pokretima neoekspresionizma i pop-arta. Odrastao je u obitelji kvekera koji su njegovali svoj rani umjetnički talent te je nastavio studij na umjetničkom koleđu Maryland instituta u Baltimoru i njujorškoj školi Cooper Union. Danas radi i živi u Njujorku, a njegovi su radovi zastupljeni u poznatoj Goetzovoj birci u Minhenu, Muzeju moderne umjetnosti u Njujorku i između ostalih u Filadelfijskom muzeju umjetnosti. Gospodine Gavriloviću, možete li izdvojiti neko djelo, neku sliku koja je danas ovdje predstavljena? Pa, budući da je to jedna retrospektiva njujorške škole i njujorskog tržišta umjetnosti druge polovine 20. stoljeća, ono što je zanimljivo za tu školu, ajmo to tako uvjetno reći, jeste da je tu bilo scena stvorena od informela preko pop arta do minimal arta. I ono što je najzanimljivije, tu možemo vidjeti dva, ajmo donekle reći, zanimljivo različita pola te škole, te, ajmo reći, umjetničkih tendencija, od Sol Levita koji predstavlja minimalizam u dvije suprotstavljene plohe različitih boja do ovog Bechlera koji je neka vrsta pop arta ili neopop arta sa velikim utjecajem ulične umjetnosti, što je također bilo prvi puta promovirano i kroz pop art pokrete i zapravo u New Yorku kod Keith Haringa, Basquiata i ostalih. Izložba osam američkih slikara iz četiri generacije bila je prava poslastica za zagrebačku publiku, koja sve do sredine lipnja može uživati u stvaralaštvu osam američkih suvremenih autora, čime Galerija Kontra samo potvrđuje svoju europsku i međunarodnu orijentaciju i reputaciju kroz prikaz vrhunskog likovnog stvaralaštva slikara različitih umjetničkih provenijencija, čije slike ostavljaju sjajan dojam. Generacijski ne previše udaljeni, premda svaki za sebe s različitim estetskim nabojima, predstavljeni autori su povezani posebnom lirikom i zajedničkom fluidnom poetikom. Izložba koju ne treba propustiti. Toliko u ovoj emisiji, poštovani gledatelji. Hvala što ste bili s nama i ostanite i dalje uz naš program. Lijep pozdrav!